Čavoglave, 5. kolovoza, Dan pobjede. U glazbenom dijelu nastupaju Thompson, Željko Bebek, Opća opasnost, Mate Bulić. U ostalom dijelu programa bogat etno i sportski program, bajkerski defile od Drniša do Čavoglava, mimohod povijesnih postrojbi Hrvatske vojske i spektakularni vatromet. Dođite u Čavoglave i zajedno proslavimo Dan domovinske zahvalnosti i 17. obljetnicu Oluje. Čavoglave, 5. kolovoza.